U Čaršijskoj džamiji u Kaknju upriličena je večer Kur'ana i Mevluda nazvana u susret Ramazanu u organizaciji Medžlisa Islamske zajednice Kakanj. Na početku programa obratio se imam ovog džamata, magistar Elvedin Efendija Ibrahim Spahić. Iskazao je riječi dobrodošlice prisutnima te izrazio zadovoljstvo zbog završetka radova na Čaršijskoj džamiji. Prošlog Ramazana smo odlučili da povedemo akciju pod nazivom Obucimo ovu Čaršijsku džamiju u novo ramazansko ruho. Imali smo u vidu ramazansko ruho od prošlog Ramazana, međutim nismo bili zaista ni svjesni, pa možda ni spremni da će ova akcija koju smo tada uz Ramazan poveli iz čistog nijeta, iz čisti s naših srca i dova, da će ona zapravo pokrenuti jednu lavinu koja je evo dovela da smo pored tepiha koje smo prvobitno samo planirali, zapravo čitavu našu ovu Čaršijsku džamiju renovirali. Prigodna predavanja su održali glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Kakanj, magistar Sulejman Efendija Čeliković i muftija Sarajevski, profesor dr. Nedžad Grabus. Muftija Grabus se u svom obraćanju osvrnuo na blagodati mjeseca Ramazana te značaju upućivanja dove. Za nas je kao vjernike važno da u toku mjeseca Ramazana shvatimo da moramo obnavljati i ne samo svjedočenje svoje vjere, nego obnavljati i naše narušene odnose. Što nas bude više koji smo svjesni važnosti i odgovornosti trajnih i vječnih istina, bit će nam i lakše i kao vjernicima i naravno nama u islamskoj zajednici vršiti i izvršavati svoje obaveze. Vjerujemo ako Bog da će mjesec Ramazan, kojeg tako i doživljavamo kao mjesec o milosti, biti prilika za prekretnicu u našim životima. Efendija Čeliković je podsjetio da je ovogodišnji ramazanski motor jaseta islamske zajednice Porodica u Ramazanu, Ramazan u porodici. Kazao je da je ovo okupljanje upriličeno povodom dva lijepa događaja. Ovu svečanost koja je u povodu, ja bih kazao, oblačenje novog ruha i osvježenja ove naše centralne džamije, a svakako i povod je susret sa mjesecom Mubarek Ramazanom. Što se tiče ove same džamije, mi se svakako nadamo, ako Bog da inša Allah ta'ala, da će ona u svojom novom odijelu davati jednu snagu, jačati nas ovdje, nadahnjivati božanskim riječima. Nadam se, ako Bog da, jačati iman, našu vjeru, a ja bih kazao i povjerenje prema Allahu, jer kad je povjerenje, onda se ima i djelovanje, dakle u praksi, a onda svakako i izdržljivost sabor na tome putu. Učači Kur'ana i Ilahija u okviru ovog programa su bili Mirza Ganić, Čamil Hajdarević, Hafiz Muhammed Vehab, kao i imami Medžlisa Islamske zajednice Kakanj i hor Mreže mladih.